I pozdrav svima ljudi, ja sam Marko sa kanala Bizo TV i mi danas radimo jedan challenge. Uglavnom danas ćemo raditi challenge pod imenom probaj da ne zapjevaš. Uglavnom malo sam preuredio sobu, pa mi je kamera na drugom mjestu, a monitor je ovdje, pa zato malo imam probleme. Uglavnom ljudi, želim vam se zahvaliti prije svega za 400 pretplatnika i uglavnom ako niste pretplaćeni još na kanal, stisnite sub na kanal i tu imate novi video i posjetite Baza SP Vanilu stranicu. I uglavnom idem mi tražiti ovo. Sad ćemo naći jednu, ne znam koju je sad točno, može. Ovo neću, ovo znam da je neki youtuber radio, zato mi ćemo ovu drugu uzeti, ajde. Prije svega idemo krenuti sad, znači ne smijemo plesat, znači znate ovaj challenge, znači nema pjevanja, nema plesat, mislanje use i sve, ali znate, ne znam koliko znate, da li ja znam, da li ja slušam, kakve ja pjesme slušam. Ajmo probat. Ovo 100% znam. Ja se vratim. I kako je da se da ne zapjevam? Really? Moram malo stišat. I kako se da ne zapjevam? Još dok ide pogotovo ona pjesma. Gastos. Ja, ne mogu da vjerujem. Ne smijem ni glavom čak mrati. Ne smijem plesat, uopće moram biti miran. Really, daj znam neku pjesmu koju ja ne znam. Ne mogu da vjerujem. Kažem sve. Ti si bolja nego letna avantura. Moram malo pijat. Ipak da ne baš ono video dosta. Ajmo sljedeća. Znači do sad sve pjesme znam. Prva pjesma koju ne znam. Nemam pojma. Mislim da sam čuo pjesmu, ali ne znam. Ne znam baš riječi. Samo pritisni restart, Ne znam ko to ne bi znao. Twerk. Djevčego mi poznato? Znam mi to. Severina. I čekaj, ko je još ovo? Ovo ne znam sad. Ali znam pjesmu. Jaj. Otrove. Moral malo. Isuse. Kad je gotovo, sad. Rasta, care. Rasta je ono isto dobar.
I ljudi, to je bilo sve za epizodu. Ako ste želi, obavezno bacite like. Mislim da smo challenge, ajde tako reći, uspjeli, zato jer ja bi znam te sve pjesme osim jedne, ali trudio sam se da ne pjevam, morao sam malo pjevušiti ovak. Ali, znači, ako vam se sviđa, obavezno razvalite like, bacite te lajkove dole i obavezno pišite želite li preživljavanje da počnemo opet snimat. Da, imamo i modirano preživljavanje, ali to ne znam, hoću li više ići igrati. Ne znam, pišite u komentare što želite, ja ću to snimat. I ništa, sub na kanal ako niste, ljudi, doći klipa, pozdrav!